Pozdrav i dobrodošli u Art School. Danas ćemo kroz dramu učiti o izgradnji komunikacijskih vještina s naglaskom na razvoj empatije. Empatija je sposobnost razumijevanja i dijeljenja osjećaja drugih. Jeste li upoznati s izrazom postavite se u tuđe cipele? To je živopisna metafora koja se koristi za opisivanje procesa empatije, odnosno razumijevanje situacije druge osobe, mogućnost da razmotriti misli i osjećaje s njezine točke gledišta i moći komunicirati to razumijevanje natrag drugoj osobi. Empatija je vještina koja se može razviti, a drama je odlična prilika da ju poboljšate. Razumijevanje likova i njihove uloge u priči omogućuje dramskim polaznicama povezivanje s različitim situacijama, pozadinama i kulturama. S vremenom će to potaknuti suosjećanje i toleranciju prema drugima. Postoje čak i neke dramske vježbe koje možete učiniti kako biste postali empatični. Naprimjer, isprobajte ovu improvizacijsku aktivnost. Kako bi se pripremili, predstavimo tri najčešća neprijatelja empatije. To su naši općenito dobronamjerni, ali često bespomoćni odgovori koje koristimo kada nam netko izražava svoje osjećaje, odnosno rješavanje problema, neželjeni savjeti, odbacivanje osjećaja. Počnite u parovima i odredite tko će biti žrtva, a tko empatizer. Bez ikakve pripreme, žrtva mora početi s dijeljenjem svoje trenutne situacije uznemirenosti s empatizerom. To može biti mučno ili svjetovno, onoliko koliko to žrtva smatra prikladnim. Kao odgovor, empatizer mora izraziti razumijevanje, suosjećanje i uvid, ali bez korištenja bilo kakvih neprijatelja empatije. Par koji može najduže suosjećati, pobjeđuje. To će vam pomoći da izradite odgovarajuće komunikacijske mehanizme za pozornicu, ali i izvan nje. Nadamo se da ste uživali u današnjoj vježbi. Kako biste saznali više, posjetite web stranicu projekta Art School.